Pozdrav, ja sam Mislav na inspektoru. U današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Forda C-Maxa iz 2018. godine sa 147.000 prijeđenih kilometara. Vozilo dolazi opremljeno 1.5 dizelskim motorom snage 88 kW. Te od važnije opreme na vozilu možemo izdvojiti prednja ksenon svjetla te svjetla prednja za maru. Vozilo dolazi na 16-inčnim aluminijskim naplacima sa ljetnim gumama. Na vozilu su sva četiri nova diska i pločice. U jako dobrom je stanju. Stražna stakla su tonirana. Bez nekih većih tragova oštećenja po karoseriji. Evo, straga ima parkirne senzore stražnje. Evo, manje točkice po stražnjem braniku. Lijeva strana vozila u odličnom stanju, bez tragova korištenja, izuzev evo ove tu manje grebotine. Vozilo smo također provjerili i s našim mjeračem za debljinu laka, te smo ustanovili da je vozilo u prvome laku. Unutrašnjost, imamo sjenila za prozore, sjedala su tkanine, pomičan je dioko na koji se naslanjate. Sprijeda, sva četiri podizača su na struju, retrovizor, elektropodesivi sklopivi, vozačevo sjedalo je podesivo po visini, bočnice u dobrom stanju, naslon za ruku. Vozilo ćemo sada i pokrenuti. Uredno radi, nema nikakvih grešaka na instrument ploči. Od važnije opreme možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan s tempomatom, GPS navigaciju s dodirnim zaslonom, automatski dvozonski klima uređaj, vozilo opremljeno automatskim mjenjačom i također smo ga provjerili s našim dijagnostičkim uređajem, te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Odličan obiteljski auto sa dosta prostora. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostarovoj platformi. Na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji. Hvala vam i lijep pozdrav.